Dobar večer, moje ime je Balint, danas je 12.2.2018. godine i nadam se da se i dalje čujemo dobro. Da li treba možda pojačati malo ton ili smanjiti? Ako vam krči ispod slike, imate jednu zelenu povlaku pa si tamo možete smanjiti i pojačati, ali nadam se da bi trebalo biti dobro. Evo, kao i hvala lijepo, kao i svaki ponedjeljak, danas imamo webinar koji će trajati negdje do 9 sati večeras. Svaki webinar se snima koji stavimo na YouTube kanal, za dan, dva će biti dostupan za one koji eventualno danas nisu mogli biti prisutni. Evo, ovaj prošlih desetak dana je proteklo isto u dosta aktivnom raspoloženju. Imali smo aktivnosti, jučer smo se vratili Kristijan i ja iz Beča, tamo smo imali sa austrijskim suradnicima jedno lijepo predavanje i kasnije druženje, kao što to uvijek i bude. A prije toga sam bio u Ukrajini na jednom seminaru, to sam već govorio, prije toga u Slovačkoj na jednom seminaru, a ovaj tjedan ćemo se vidjeti u Ljubljani, Zagrebu i u Rijeci i u Donjem Miholjcu u nedjelju. Tako da stalno je burno, stalno je aktivno, zovu nas na sve strane, a mi stignemo tamo gdje možemo stići. Naravno, trudimo se uvijek biti svugdje, barem jedan put mjesečno, ali naravno, puno je to kilometara i vremena i ne možemo baš u svaki grad stići. Što se tiče novosti, običavam uvijek nešto reći, pa nema posebnih novosti, ali mogu napomenuti, jedan poznati Takt magazin je napravio intervju sa Junickim i to možete pročitati na rsvsystem.com. Malo ko želi čuti o tome, a vidim da dosta gledatelja čitate taj časopis. O motorima, odnosno o kotačima koji su ujedno elektromotori, možete isto na istom linku pročitati. I novost je da Ekaterinburg želi isto, znači sada je već dobro krenulo što se tiče naših projekata, a ako budu dobili taj Expo 2025. godine, onda će svakako računa se tamo više desetaka milijardi, mislim da sam pročitao 60 milijardi rubalja vrijednih projekata, i to je jako dobro jer će biti naravno reklama, to je svjetska reklama. Ja mislim da Skyway je jedan tako ozbiljan projekt da svi oni koji budu imali, pa i oni koji će kupovati na vanjskoj burzi dionice ove kompanije, pogotovo na startu kada bude 1 dolar, i oni će dobro proći, jer ako ovi projekti krenu, a kreće izgradnja ove godine, ja vjerujem da će cijene dionica ići izuzetno gore, jer izuzetno puno projekata će biti izgrađeno, već sada preko 100 ciljanih projekata imaju potpisane ugovore, a ove godine bi trebalo kreniti barem njih 15, a do kraja godine možda i oko 30 projekata u izgradnji. Mi svi nestrpljivo čekamo, ali kad pogledamo, tek prošle godine u drugom mjesecu je potpisan prvi projekat, a već ove godine u drugom i trećem mjesecu je moguće da krene izgradnja nekih projekata. Za tako velike stvari jedna godina je nevjerojatno brzo. Ja znam da neke zgrade, kada se krene dogovori, ugovori, dok se isprojektira, dok se dobiju dozvole, prođe 3, 5, pa nerijetko i 10 godina. A to u
u takvim velikim projektima koji su, recimo Indonezija, 10 projekata, 42 milijarde dolara, praktički za 8 do 10 mjeseci od kad su Indonežani saznali za projekt, će krenuti izgradnje. To je stvarno nevjerojatno brzo, ali i to pokazuje koliko puno rada i truda Skyway i tih 400 i nešto ljudi uposlenih tamo u Minsku i u Moskvi, koliko oni se trude i žele, a naravno na čelu sa prvim čovjekom kompanije Junickim, da se izgradi to što prije i da dobiju, dakle, da mogu dati ono što smo im mi posudili, jel? Naša kompanija Skyway je jedna stara ideja, 40 godina od gospodina Junickog, i dugo godina se to već ispitivalo, istraživalo kako je najbolje riješiti prometne gužve, jer u čitavom svijetu, pa i na zapadu, tako i na istoku, događaju se prometni čepovi, pogotovo kada ljudi odlaze na posao za vrijeme praznika, godišnjih odmora. Znamo, na autocestama se čeka jako dugo, na granicama, i to je jedan veliki, veliki svjetski problem. Sam Junicki je još u srednjoj školi odlučio i razmišljao kako bi on mogao riješiti neku prometnu gužvu. I već tada je on razmišljao da krene sa nekim projektom, i igrom slučaja je i tokom školovanja, pošto je bio izuzetno nadaren i jako dobar đak, on je išao u bivši, znači SSSR, Cosmonautics Federation, i tamo je dobio jedan posao da razvija program industrijalizacije prostora. I to je bilo u Kazahstanu, u jednom gradu, i tamo je stekao jako mnogo znanja i iskustva, da bi 2014. godine, već 2001. godine, se krenulo sa ispitivanjem. Ali nama je važno da je ova kompanija 2014. nastala, i tada je nastao i Skyway Capital, preko koje smo mi kao mali investitori i radimo takozvani crowd investing. Vi crowd investing možete čitati na internetu, u Hrvatskoj postoji organizacija koja potpomaže crowd investing. Znači, ako vi imate neku ideju, nemate novaca, naravno nitko novi, pa ni velike ni male kompanije koje će biti velike, ne mogu dobiti zajam od banke, jer banke ne vjeruju novima. I tada se mnogi odluče ili posude novac od nekoga ili idu na crowd investing. Tako je i Skyway. Oni su već imali nekoliko velikih investitora, ali su se odlučili da izgrade jedan ekotehno park koji će biti prezentacija čitavom svijetu, što o tehnologiji, što o ovom načinu prometa. I zato je bilo potrebno nešto više novaca. Tako su krenuli sa Skyway Capitalom i još dvije kompanije koje isto zajedno rade, da bi prikupili novac sa malim investicijama već od 15-25 dolara mjesečno, i razvili ovaj projekt. Mi sada imamo još u prodaji u Skywayu oko 125 miliona dolara vrijednosti dionica, a nalazimo se pred kraj 10. faze. Kada se prodaju svih 15 faza, odnosno svih 125 miliona dolara, tada je financijski projekt, što se tiče osnivačkog kapitala, i bit će tada Ekotehno Park već izgrađen u cijelosti. Naravno, kasnije će se uvijek još nadograđivati sa svim novostima i tehnologijama,
ali tada kompanija izlazi van na tokijsku i na londonsku burzu sa cijenom od 1 dolara. Već su papiri i sva ta dokumentacija pripremljeni, znači to se već priprema oko 2 godine, jer znamo da ne možemo samo tako uzeti prijavice i sutra ići na burzu. Jel? Mi smo vlasnici osnivačkih dionica, znači osnivački kapital. Ove dionice nisu na burzi još, ne kotiraju na burzi, neko me je to danas pitao. Dakle, kada bude vani, mi ćemo moći prodati te dionice. Ali ja sam siguran da veći dio, barem 90% dionica, ljudi neće željeti prodati. Jer, kao što sam rekao na početku, veliki su izgledi da vrijednost ove kompanije i dalje raste. 2014. godine, kada je kompanija osnovana, tada je Londonski sud procijenio vrijednost kompanije na 400 milijardi dolara i od tada je višestruko cijena kompanije narasla, jer tada nije bilo ni ekoparka, bili su samo znači vrijednost u projektima, onda svi ti radovi, monografije, patenti i sada kompanija puno više vrijedi. Zato što imamo i potpisani ciljani projekata, imamo i ekopark i svaki dan se radi na novim projektima, ali ove godine kažem do 30 gradilišta će ići maksimum, jer to je trenutno ljudstvo koje može podnijeti. Zašto Skyway treba raditi? Prvo zato što kada pogledamo ova današnja rješenja koje se nude, da li cestovni i željeznički promet, sve se samo slaže, a nema nikako 100% rješenja. Stare pruge treba održavati, one ne donose nikakav profit, samo dobit. Često možemo vidjeti na vijestima, televiziji, koliko je određena željeznica napravila gubitaka, znači nikada nemaju dovoljno od prodanih karata da bi sanirale sve te kvarove, popravke, održavanje, i to predstavlja jedan veliki problem. Ako znamo da je tehnologija željeznice stara oko 200 godina, da ona nije se toliko usavršavala, a današnja moderna željeznica je isto izuzetno i skupa i za izgradnju i za održavanje. Osim toga, današnji promet predstavlja jedno veliko zagađenje koje non stop zagađuje planetu, jer svi ti ispušni plinovi koji izlaze iz automobila, iz takvih vlakova, djeluju na po principu unutarnje sagorijevanje i stvaraju znači jedan smog, jedan dim, gdje u nekim europskim gradovima i 200 puta je veća zagađenost od dozvoljenog. Zato su veći proizvođači automobila počeli razmišljati o tome da se krene malo na ekološke, na vodik, na struju, znači na električnu energiju, a mi ćemo startati sa time. Znači, naša vozila i kompletna prevozna sredstva, infrastruktura, sve će ići na to da se ne zagađuje okolina. Dakle, ako pogledamo u što je danas dobro investirati, pa ljudi kažu investirajte u zlato, tu dugoročno možete zadržati svoju vrijednost. Je, ali ako investiram u zlato, onda znam da 5, 10, možda i više godina, ako prodam, ako zlato ne ode gore, onda ću izgubiti, jer uvijek kupujemo skuplje, a prodajemo jeftinije. Ako investiramo u kriptovalute, to naravno, to su kratkoročne investicije, znamo koliko kriptovalute rade, imaju velike
različite cijene i danas možemo kupiti, na primjer, Bitcoin za 10.000 dolara, a sutra može biti 8 ili a preksutra 6, a može biti za 2 mjeseca i 20.000, jel? Dakle, tu trebamo biti oprezni uvijek i jako pratiti. Ako investiramo u ekologiju, to će nam se dugoročno uvijek isplatiti, jer današnja modernizacija svih gradova i tih puteva, jel, zagađuju okolinu i svijest ljudi dolazi do toga da se što više razmišlja o čistoj energiji. I ja mislim da je to jedna jako dobra stvar. I u solarnu elektrane i u vjetroelektrane i imamo tu još mnogo toga odakle se može proizvesti električna energija iz obnovljivih izvora. I ja sam uvijek bio pobornik i u krajnjem slučaju sam i radio sa solarnim elektranama nekoliko godina i znam da je to uvijek dobro za budućnost. Skyway ima nekoliko stvari što će izgrađivati. Jedno od toga je transport, znači rješavanje prometa, prometnih gužvi, ekološke, jel, moramo opet spomenuti, i rješavanje zagađenja gradova. Sve dionice koje mi kupimo u Skywayu, mi smo vlasnici, znači udjela, dio te kompanije i dobit ćemo dividendu iz svih projekata. Da li će Skyway izgraditi jednu luku ili jednu dionicu od 10 ili 500 km ili jedan grad koji će se sada u Emiratima graditi, znači mi ćemo imati profita od toga. Da se i to, da ne bude nesuglasice, jer neki ljudi misle da su uložili u transport, a nisu u linearne gradove. Ne, kasnije će biti uloga u ciljane projekte i mi ćemo moći raditi kad se ovi ugovori, ove dionice prodaju od vrijednosti 125 milijuna dolara, mi ćemo tada moći kupovati dionice od ciljanih ugovora koje nisu isfinancirane od strane naručitelja. Na taj način ćemo imati dividendu i cijenu dionica tih ciljanih projekata, ne od ostalih. Ali mi kao članovi, kao osniva, koji smo vlasnici osnivačkog kapitala, imat ćemo proviziju, odnosno dividendu od svih ciljanih projekata. Evo, ako nekome nije to bilo jasno, mislim da sada je. Danas, kad pogledamo ovaj način prijevoza i mi koji smo bili već u Minsku, vidjeli smo uživo, možemo vidjeti da se to razlikuje od svega ostalog do sada. Ako netko usporedi žičare, to nema veze sa ovim, to samo liči na možda Skyway, jer vozila, žičare, oni nemaju vlastiti pogon. Dakle, oni dobivaju, znači imaju neki možda valjak ili neku vodilicu preko koje se to vodi. A u ovom slučaju u Skywayu svako vozilo, pa i ono najmanje teretno, ima vlastiti pogon i sasvim drugačiju tehnologiju. Ima jedan krasan video sada o ovim kotačima, na koji način, po kojem principu oni funkcioniraju. Ali evo, da krenemo dalje. Gospodin Anatolij Eduardović Junicki, koga smo imali prilike i upoznati, sada u Minsku prije 6-7 mjeseci, on je dakle vodeći i glavni konstruktor, više od 140 patenata i on je prvi čovjek Skyway grupacije. Dobio je brojne nagrade, priznanja za svoj rad i cijenjena je ličnost. Od 2001. do 2009. su već počeli testirati konstrukcije, već je tada on imao jednu ekipu, ali tada izgleda nije bilo dovoljno zrelo vrijeme i nisu imali podršku iz političkih krugova.
Sada možemo reći da je 2014. kada su krenuli, da je to sada stvarno ozbiljno na svjetskoj razini i počeli su dobivati ovo što vidite, to je zlatna kočija za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji, to im je treća zlatna kočija. 2017. je bila dobivanja dozvola za projektiranje, gradnju, dozvola o sigurnosti, razne diplome, certifikati, zatim normalno patentiranje u Kini, Indiji, Japanu, Australiji, Europskoj uniji, Bjelorusiji. Dakle, vrlo je važno zaštititi te patente. Certifikat o sigurnosti Unibusa i Unibajka, znači vozila za gradski prijevoz, znači to je dozvola za javni putnički prijevoz. To je isto velika stvar jer nije lako doći do toga. Znači mora se sve istestirati, najviše sigurnost, na koji način će to funkcionirati, voziti i znači uspjeli su dobiti sve te dozvole. Postali su članovi Privredne komore Bjelorusije, među 200 najboljih kompanija su odmah na samom startu. A što se tiče tehnologije, možemo reći da je vrhunska i vrlo, vrlo precizna. Sama šina, jedna od vrsta šine, će biti ovako, znači izgledom čelična glava, unutrašnjost ispunjena znači čelične sajle, a šupljina betonskom i gumiranom smjesom, a donji dio ide optički kabel sa komunikacijskim uređajem, znači internetom i blockchain tehnologijom, i drugi kabel će biti za napajanje. I na taj način će vozila dobivati impuls, odnosno informacije, jer gradski prijevoz znamo da neće imati vozača. Znači, tako je predviđeno i neće biti ni volana ni ništa, dakle samo putnici će biti u gradskome prijevozu. Kotači su jedna revolucija jer danas kad pogledamo, osim na nekim svemirskim vozilima tipa rover i ovi ruski koji se šalju u svemir, znači na Mjesec ili eventualno na Mars, imaju taj pogon, a od tamo je i došla ideja od gospodina Junickog da se uštedi na prostoru i na energiji. Ekvivalent goriva koliko bi ovo vozilo potrošilo u odnosu na neki drugi, znači 3,5 decilitara benzina ili dizela će potrošiti na 100 km pri brzini od 150 km na sat sa 3 putnika. Znači, gotovo nevjerojatno da smo to rekli da je 3,5 litre je stvarno fantastično, a to će biti znači ekvivalent. I to je toliko mala potrošnja, zahvaljujući vrlo preciznim kotačima, vrlo preciznim šinama, ogromnoj aerodinamici, odnosno najboljoj mogućoj aerodinamici, i tako izgleda recimo ta konstrukcija. Znači na donjem dijelu možemo vidjeti, to je za unibus, a iznad je za najveće brzine, to je baš ta šina u presjeku što smo i gledali. Aerodinamika je jako važna danas. Prije kad su negdje 1800. godine počeli proizvoditi automobile, aerodinamika je bila manje važna jer su vozila do 60 km na sat, a 30% energije je bilo potrebno za to. Danas kada vozila prelaze 200, 250 pa i 300 km, 90% energije je potrebno na aerodinamiku, odnosno za otpor zraka. Ako pogledamo na tlu kad se vozilo kreće, onda je taj vrtlog zraka se okreće iza i koči vozilo. I najbolju aerodinamiku, najbolji sportski automobil današnjice može postići CX-02.
Osobni automobili danas su od negdje 0,25 do 0,30, zavisi kako koji i koje veličine. Dok vozilo koje se kreće na takozvanim šinama strunama, znači koje nije na tlu, može postići 0,05 i ima taj oblik kapljice vode sa malo dužim završetkom. I na taj način manje šuma i bitno manje potrošnje goriva, što je jako važno. Imamo više vrsta vozila, znači za najveće brzine do 500 km na sat. Počela je već sada konstrukcija, gradnja i vozila će se isto proizvesti do 10. mjeseca, do 9. mjeseca ove godine bi trebalo se pojaviti na sajmu u Berlinu. Eto, onaj koji želi vidjeti vozilo koje se kreće 500, čak i 600 km na sat, a 500 je dozvoljeno, moći će vidjeti najvjerojatnije u Berlinu. Gradski prijevoz će ići 150 na sat, 7 do 168 putnika i transport robe isto tako 150 km na sat. Svi projekti koje se ponude, jako interesantan način po kojemu Skyway radi. Oni se potrude da indirektno pošalju informaciju u neki grad ili neku državu i onda te gradske vlasti se zainteresiraju, pa dovoljno je vidjeti jednu vizualizaciju i dva, tri vozila, i onda oni zovu njih na razgovor. I kada se na taj način ulazi na mala vrata, onda kaže imaju jako veliki uspjeh. Nikada ne idu reći mi ćemo sada kompletnu vašu infrastrukturu riješiti, nego idemo jedan projekat koji vam je najproblematičniji, najveći čep u gradu, idemo to riješiti. I onda se napravi projekat za to i tako će onda normalno se ulaziti na mala vrata i na ostale projekte. Za svaki projekt će se ponuditi solarne i vjetroelektrane, u ekoparku su ih počeli već i graditi i na taj način možemo vidjeti kako oni funkcioniraju. Niz je prednosti ovoga načina prijevoza, zato što nije na tlu, ne može biti gužve, nema semafora, raskrižja, ne može udariti drugo vozilo jer jedno ide u jednom pravcu, drugo u drugom pravcu. Na tlu vozila imaju problema sa vodom, dok Unispeed naš do 25 metara valova može podnijeti. I sad su nam dali informaciju da potres do 9,8 Richterove ljestvice može također podnijeti ova konstrukcija. Ova vozila se mogu implementirati u gradu, u prirodi, znači na svim putovanjima, ne smeta da li je neka rijeka, da li je neka uvala mora, otoci, konstrukcija može ići do 30 metara, 35 metara visine, do 25, negdje piše čak i 30 metara dubine mora, močvarno tlo, tamo je najteže izgraditi, isto planinsko, znači bez obzira na bilo koje, čak testiraju se sada u Sibiru, gdje se nikada led nije otopio, kako će se i tamo. Postoji jedna vizija da se preko cijele Rusije od gore do Japana napravi jedna, znači, dionica i tamo na tom smrznutom dijelu. Stanice su isto, posebno će se konstruirati, izgraditi. Ovo je iz projekta Abu Dhabija, gdje mogu ljudi, pješaci doći i sa pokretnim stepenicama, liftovima se popeti gore i voziti u gradskom i međugradskom prijevozu. Teretni program se implementira direktno u skladište, u proizvodnju, tamo se napune, ovo je primjer za europalete, ali ima tu i za rasuti teret, i za plinoviti, tekući, i jednostavno da se naredba, odredi se cilj i ta vozila sama dođu do svog cilja za istovar. Projekti iz Indonezije,
možemo vidjeti, tamo je brdovito, ima jako mnogo otoka i oni su jedva čekali, zato je tih 10 projekata tamo. Inače, jako interesantno da samo oko 20% Indonežani to financiraju, a Južna Koreja i singapurski privatni investitori su dali oko 80% za ti 42 milijarde. A oni su izrazili želju da ako krene izgradnja u Indoneziji, oni bi otkupili najmanje pola osnivačkog kapitala, što je ostalo, znači za nekih 60 milijuna dolara. To za one koje rade mrežu neće ih veseliti, a za one koji su investirali skratit će u pola vremena izlazak na burzu. Tako da, evo, šta bude, bude, mi ćemo biti u svakom slučaju zadovoljni. Naravno, za tsunami je isto testirano i rekli su da može izdržati najveći tsunami, znači konstrukcija neće smetati. Eto, vidit ćemo uživo ako bude neki tsunami, to će nam biti i dobra reklama. Jako je zgodno, što već i govorim, znači na svim područjima, ovo je iz Urugvaja, znamo da su tamo u Urugvaju, Kolumbiji i tim zemljama, Boliviji, na primjer, najteže dionice gdje su vrlo uske ceste, visoke planine i često i najmanja pogreška može imati katastrofalne posljedice. A sa Skywayem se možete bezbrižno voziti s puno većim brzinama i isto tako gledati krajolik u svim pogledima i to je stvarno fantastično. Ovdje možemo vidjeti Unispeed sa 10 mjesta. On će biti predviđen za sve ove bliže gradove, znači 200-300 km, 500 km i za poslovne ljude koji putuju svaki dan na posao, a znamo da i karte neće biti skupe. Evo, baš sam gledao u Ekaterinburgu 18 rubalja će biti karta tamo recimo od jednog kraja grada do drugog kraja grada. Ne znam sada točno koliko to je to, ali ja mislim da je tu negdje jedna rublja, jedna kuna, znači neki 2, 2,5 eura vjerojatno cijena, a to je isto kao i gradski prijevoz. Sad smo u Beču za metro 8 eura za 24 sata, jel? Znači, to je čak možda i povoljnije. Zna se koliko je uplaćeno za dionice, ali ja nemam sada tu računicu, ali možemo to saznati, imam negdje zapisano. Inače, za Eko Technopark možete naći znači koliko je utrošeno, to je bilo prije nekoliko mjeseci, taj financijski izvještaj može se naći na Skyway Capital među dokumentima. Ova slika nam dočarava da se Skyway najmanje upliće u prirodu, dakle koliko god je to moguće, manje, neće oštetiti ni floru ni faunu, dakle i priroda ostaje čista, životinje neće stradati u naletu na ova vozila, dakle to je isto stvarno jako dobro. Jedan od projekata koji u Skywayu očekuju da će biti jako velik, a navodno već imaju tri potpisana ugovora, jedan u Emiratima i dva u Indiji, a to su luke koje rješavaju problem čekanja. Znači prekooceanski brodovi koji prevoze puno tereta ne moraju čekati 3-4 tjedna na utovar i istovar, jer ovdje je neograničeni broj brodova se može usidriti i istovariti robu u roku 24 sata. Čekamo jer će uskoro i tu krenuti gradnja. Što se cijene tiče, rekli su za nekoliko mjeseci, negdje četvrti mjesec, peti, će dati jedan okvirni cjenik, ali već sada možemo vidjeti da cijena izgradnje Skywaya u odnosu na klasičnu željeznicu u pola, kamionski teret
je puno skuplji od Skywaya, metro je jako skup, a magnetni pogon kao što Kina ima za 50 milijuna, a Japan od 75 do 125 milijuna je izrazito skup. Tako da ćemo njima konkurirati jako, jako oštro. Isto tako, ovdje možemo vidjeti ekvivalent zagađenja, znači u odnosu na ostale, cijena održavanja isto puno jeftinija i naravno što se tiče sigurnosti, dakle najmanja je moguća ozljeda i praktički Junicki uvijek kaže da na našim Skyway vozilima ne bi trebalo nikada biti smrtnog slučaja, što je jedna jako, jako velika rečenica. To se nitko ne usudi reći za bilo koji drugi prijevoz, jel? Čak ni zračni prijevoz. Promjenu diskonta nemamo datum, očekujemo u trećem mjesecu, ali imat ćemo 15 dana prije toga brojčanik. Kad smo kod brojčanika, ako usporedimo klasičan promet današnjice, možemo usporediti sa jednim telefonom na brojčanik i danas sa pametnim telefonom Skyway. Dakle, toliko je tehnologija otišla unaprijed i toliko tih stvari se može odraditi kao na pametnom telefonu, gdje možete puno toga danas odraditi, praktički vam laptop ili kompjuter ni ne treba. Prvi puta su se predstavili u Berlinu na sajmu i sad smo dobili, evo u Ukrajini sam dobio informaciju, da su dobili zlatnu neku medalju za najposjećeniji štand u Berlinu. I to je stvarno super, jer to dokazuje, a ono što smo mi rekli, da smo se vraćali nekoliko puta na štand i htjeli smo još malo slikat, ali od toliko gužve se to nije moglo. I one prve slike što smo poslikali, jedino su nam to i ostale. U Berlinu su predstavili Unibike sa dva vozila, Unibus za dvije osobe, pogriješio sam, a Unibus sa 14 sjedala, odnosno za 14 osoba i jednu maketu. Kasnije su predstavili još neka vozila, a mi ćemo sada u 9. mjesecu isto ove godine ići u Berlin ponovo na sajam. Sve vas pozivam da dođete da vidite, da se uvjerite u ovu tehnologiju, jer mogu reći 100% da je ovo stvaran projekt. Dakle, ovo nije fake, nije spam, nije uzimanje novaca za nešto što nećete dobiti, nego se stvarno dionice će ići na burzu i bit ćete suvlasnici ove velike kompanije. U Australiji na Ausrail plus izložbi su bili, zadnja izložba im je bila 6. do 8. u Moskvi, bio je tamo Medvedev, premijer Rusije, sa njegovim zamjenikom i ministrom transporta, da bi nakon otprilike mjesec dana, mjesec i pol, Junicki bio pozvan u Kremlj, gdje je morao predstaviti Skyway projekt, pa ćemo vidjeti što će izroditi iz toga. 29.11. su prvi puta otvorili ekotehnopark sa 200 metara izgrađene dionice za Unibike, a danas na 35 hektara je veći dio već izgrađen. Mi smo 1.7. bili tamo na otvorenju. Bilo nas je malo, oko 5000. Od ujutro od 8 sati do navečer 8 je bilo otvoreno i mogli smo sve vidjeti, poslikati kako je krenula gradnja. Dakle, tu je bilo iz nekih 80 zemalja, širom svijeta su došli i bi Kinezi, i Japanci, i iz Australije, dakle, stvarno su iz čitavog svijeta došli. 7.7. ove godine očekuju oko 10.000 posjetitelja i svi su se oni uvjerili da je to stvarno i da funkcionira, a kao šlag na torti ove godine ćemo imati mogućnost da se provozamo sa Unibusom. Ovdje možemo vidjeti da je ova velika konstrukcija počela gradnja.
Kasnije smo čuli već 8. 9. mjesec da je i to završeno. Ovdje smo mogli vidjeti u ekoparku, to sam baš ja slikao, sa laki teretni prijevoz, pa onda unibus izvana, iznutra kako izgleda, dva sjedeća i 12 stajaćih mjesta, vrlo moderno, lijepo, zgodno za prijevoz i prekrasan unibike koji će zamijeniti osobni automobil, znači umjesto osobnog automobila moći ćete se voziti bilo gdje. Ima više verzija unibajka od 1 do 8 mjesta, znači imamo za udobnost da odmarate, da spavate dok se vozite, za putovanje sa teretom, pa onda za biznis, znači za razgovore poslovne, sport ako želite vježbati dok se vozite, dakle familija ako želite putovati nekuda, dakle stvarno su mislili na sve, pa čak evo i univerzalni, znači i za invalide i za pratnju. Ovaj baš je sportski bio gdje smo Kristijan i ja sjedili. Zatim Unicar sa 18 i sa 38 mjesta, on je predstavljen u Minsku, kasnije u Moskvi. To je za gradski prijevoz, 150 km na sat. Jedna vizija jednog slikara iz 1914. godine. On je oslikao da će za 200 godina Moskva izgledati ovako. Toliko će biti guže da će gradske vlasti morati smisliti još jednu novu razinu. Jedino nije znao da će se Junitski ranije roditi, pa u 2014. znači samo 100 godina ranije se ovo već može i graditi. Dakle, sada mi smo spremni u samom srcu Moskve, ako treba, početi graditi za koji mjesec. Ovako izgleda u Budimpešti jedan projekt, znači pored Dunava, kako se vrlo lako može izgraditi. Zatim projekti u Australiji, znamo da se tamo već od 2012. dogovara, rješava se papirologije za preko 40.000 km, 57 milijardi australijskih dolara i to je stvarno veliki projekat. Zatim prva tri projekta su potpisali u Indiji, Ranči Hazaribagh, to je ministar prometa Indije, dakle Junitski razgovara sa ministrom, dogovara, a ima neki momak koji u garaži napiše Junitski ne postoji, Skyway ne postoji, sada kome više vjerovati. Ja sam ga vidio, ja sam mu stisnio ruku, evo možete vidjeti na ovoj slici, dakle obojica postojimo. Pametni gradovi, Indija ima veliki plan, u 90 pametnih gradova želi sagraditi i to je prvi plan i onda još 19 gradova. Tu žele staviti oko pola milijarde ljudi, 500 milijuna ljudi u te gradove. Osim toga 4,5 milijuna kilometara, raznih puteva, dionica želi izgraditi i mi tu vidimo veliku šansu, jako dobre odnose imaju sa ministarstvom prometa i mislim da će to biti jako veliki posao, ako ne i najveći u Skyway-u. Pametni gradovi, vidimo da već takve zgrade slične postoje, ali nitko se nije dosjetio riješiti problem dovoza. Ove godine kreće izgradnja u Abu Dhabiju, projekt jedan mali, milijardu i pol dolara, vrijedan projekt. Jedino Skyway ima rješenje, znači izgradnja tih pametnih gradova, tih zgrada i povezivanje, znači automatski sa unibusevima. To recimo nema nitko od konkurencije. Zato je Abu Dhabi odmah izabrao, odmah su i platili trećinu i razdaljina trenutno ide na 2000 metara, a ići će se na 7000 metara, a te strune će biti, kaže Junitski, debljine jednog običnog pametnog telefona. Između Abu Dhabija i Dubaja će se graditi i brza pruga,
koja će smanjiti, znači, na neki sa sat i pol autocestom na možda 10-20 minuta brze pruge, i to će isto biti interesantno. Zatim kod Dalaj Lame su bili, Dalaj Lama je ih je pozvao u svoju rezidenciju. Tu će se graditi 30 milijuna dolara vrijedan projekt između aerodroma i njegove rezidencije. Tu su već juni busevi spremni, oni su već izgrađeni. I čeka se samo da se uplati u cijelosti, da krene gradnja, znači to je isto u Indiji, sjevernoj Indiji. Jel? Ovdje će biti vrlo izazovno jer 3 do 5 tisuća metara visoke planine. Zatim imamo Brazil, evo sad u trećem mjesecu Vladimir Maslov i Ineta Anđane, članovi upravnog odbora, idu u Brazil, gdje će pregovarati o ciljanim projektima. U Urugvaju se već pregovara nekoliko mjeseci, Filipini, Slovačka, Mađarska, Kazahstan, Italija, Njemačka, Švicarska, dodao bi tu Estoniju projekt koji isto treba ove godine, Poljska projekt, tako da ćemo imati i u Europskoj uniji isto projekata koje će započeti gradnju ove godine. Evo ga, znači 10 plus 20, znači 10-15 bi trebalo sada krenuti, i mi ćemo čekati sa nestrpljenjem sve te ciljane projekte da vidimo kako će se graditi. Skyway je ponudio pakete dionica. U prvoj fazi 2014. godine u šestom mjesecu je bio najveći diskont, oko 1500. Sav taj prihod, otprilike 80-90%, ide u izgradnju ekoparka, a ostatak ide na plaće ljudi koji rade u proizvodnji i u projektiranju, a i jedan dio ide u troškove za sajmove, znači za predstavljanje u čitavom svijetu. Jedan od paketa koji je još uvijek jedan od najisplativijih, znači u svakoj fazi, to je Inotrans paket. Prvi puta kad ga platimo, košta 1000 dolara, dobijemo 90 tisuća dionica, znači diskont 90, za dolar dobijemo 90 dionica. Ako ga platimo u ovoj fazi, drugi puta dobijemo 120 tisuća, a treći, četvrti, peti i dalje deseti put dobijemo 160 tisuća. Znači, primjerice, ako kupimo pet paketa, isplativije uzeti pet Inotransa nego jedan paket od 5000 dolara koji će biti na sljedećem slajdu. Osim toga, dobit ćete jedan jubilarni novčić i jednu diplomicu, onako kao priznanje za taj paket. Business Start nosi 2 puta 300 dolara, znači 2 mjeseca ga možete platiti, dobit ćete 48 tisuća dionica. Ako ga platite odjednom, dobit ćete još 9, znači 57 tisuća dionica. Ovaj paket od 5000 dolara, 120 diskont, 600 tisuća dionica. 10 tisuća dolara, 1 400 000, 25 tisuća dolara, 3 milijuna 625 tisuća, i od 50 tisuća dolara se dobije 8 milijuna dionica. Dječji paketa imamo dva. Dakle, ako imamo maloljetno dijete, možemo ga registrirati kod sebe u back office-u, i mjesečne rate su od 65 dolara ili 150 dolara. Možemo jedan, možemo dva, možemo više kupiti, znači nema ograničenja. Na 9 mjeseci ide otplata. U malom paketu dobijete 58.500, a u velikom 162.000 dionica.
Pakete, najveća 4 paketa možemo otplaćivati na mjesečne rate. Dakle, 500 dolara mjesečno, 10 mjeseci, ukupno 5000. Tu je diskont 115, nije 120, ali dobijemo još uvijek primamljivi 575.000 dionica. Za 1000 dolara 1.350.000, za 2.500 mjesečno 3,5 milijuna i za 5.000 mjesečno 7.750.000. Najmanji paketi su dostupni isto na rate, dakle na 10 mjeseci po 25 dolara mjesečno imate 18.750 dionica. 50 dolara mjesečno na 8 mjeseci, 32.000 dionica. 100 dolara mjesečno steady paket, 95.000 na 10 mjeseci. I biznis imamo 200 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 189.000. Ovo je još uvijek jedan od najpopularnijih paketa. Imamo za partnere, za one koji rade posao pa su zaradili od bonusa, mogu za 250 dolara dobiti 20.000 dionica, za 434.000, za 1000 dolara 110.000 i za 1800 dolara 216.000 dionica. Ovo je jednokratno i plaća se samo sa bonus računa. Ova 4 paketa možete dobiti ovaj ekstra bonus na dva načina. Izaberete ili duplu uplatu, znači prve dvije rate, ili jednu ratu, pa u roku 30 dana upišete dvije osobe koje će uplatiti jedan od ponuđenih paketa, svejedno je koji. Imamo i tablice. 15 dolara dobije se 300 dionica, za 30 dolara 750, vidite diskont je veoma mali, u 15. fazi će biti diskont 20 do 40, znači u ovoj tablici već imamo taj najmanji diskont. Tu negdje od 2000 dolara se isplati kupiti iz tablice do 150.000. Ali ako vam je ostalo nešto novaca, uvijek možete kupiti iz ovoga ako ne želite uzeti novi paket na rate. Za sve pakete koji su plaćeni u cijelosti jednokratno od 5000 dolara dobijete ovakav jednu pločicu sa natpisom vašeg imena, datum i jedno drvo će biti zasađeno u vašu čast i u ekoparku jedna voćka, kruška, šljiva, jabuka. Mi smo ih vidjeli, znači na stotine takih voćaka je već tamo zasađeno. Za svaki otplaćeni paket dionica dobijete jedan privremeni certifikat od Skyway Capitala sa brojem dionica od do brojem certifikata. Svakog petog u mjesecu se transferira iz Skyway Capitala u holding, tada se poništava ovaj certifikat i kasnije ako želite za 10 dolara si možete kreirati i naručiti, a oni će vam poslati poštom na adresu koju ste naručili. Ako živite u Njemačkoj, a ne znam da li ste hrvatsku adresu, tamo gdje stavite adresu, tamo će vam poslati. Dakle, od Euroasian Real Skyway System Holding, Limited 1 i Limited 2, znači jedan od ta dva certifikata dobijate. Znamo da su ta dva holdinga, imaju 133 milijarde dionica i 49% ide u slobodnu prodaju malim investitorima. Mi smo tu negdje 90% kupili, znači još oko 10% dionica ima. Samo što je sada veći diskont i zato je vrijednost dionica oko 125 milijuna dolara. Ovo je iz registra, znači kada vam novac prijeđe već u holding, možete skinuti u PDF-u, znači koliko imate dionica. Evo, čisto za usporedbu, neke investicije. Ako je netko 2010. godine kupio Bitcoina,
za 1000 dolara. Sada, ovo je stara računica, kad je Bitcoin bio 19.500 dolara, sad je on negdje između 8 i 9 tisuća, ali još uvijek bi za 1000 dolara tadašnjih imali između 80 i 90 milijuna dolara. U Apple, da ste investirali prije 27 godina 100 dolara, danas bi imali 460 tisuća. I sad, da li bi to prodali sve? Pa naravno ne. Zašto bi prodavali ako imate vrijednost u dionicama i dobivate dividendu? Jedan primjer. Ako u 2020. godini cijena Skyway dionica dođe na 15 dolara i vi ste kupili jedan steady paket od 1000 dolara, 10 mjeseci po 100 dolara, imate 95 tisuća puta 15 dolara, to je 1.425.000 dolara vrijednosti. Da li ćete prodati, to je vaša stvar, možete dio, možete sve. Ako ostavite, dobivat ćete dividendu. Junicki je rekao, 20% neto dobiti ide u dividendu svake godine, oko petog mjeseca će se jednokratno isplaćivati. I to možemo usporediti sa između 1 i 4% sa vrijednošću dionica. Ja sam stavio izračun 2%, to je 28.500 dolara. Ili 2375 dolara mjesečno, ili u našim novcima 2000 eura mjesečno, što je sasvim dovoljno za jednu pristojnu mirovinu. Nismo kupili Bitcoin, nismo Alibabu, nismo Facebook, nismo Apple. Evo sad imamo priliku za Skyway. Prilike su tu da se propuste ili da se iskoriste, jel? Recimo, Google je 98. nastao, vidimo danas je najpoznatiji pretraživač, kad god nam nešto treba, gledamo tamo. Alibaba 2003. je nastao, danas je najveća azijska internet trgovina, vlasnik ima 50-60 milijardi dolara, Facebook ne moramo spominjati, što je Facebook, oko 2 milijarde korisnika. Svi su oni nastali ono sa nekom idejom. Da li nam je šansa u 2017. sada 2018. gospodin Junicki 40 godina razvijao nešto što će se izgraditi, velike dionice, što će biti novih pametnih gradova, luka, i mi sada imamo prilike kupiti ove dionice. Taj certifikat zašto se puno plaća? Pa bio je 20 dolara do prošle godine, sad su ga smanjili na 10. Znači, izrada certifikata i slanje poštom, otprilike ako bi mi u Moskvu poslali, platili bi možda i 100 kuna iz Hrvatske, znači jedno 15 dolara bi platili. Certifikat nije obavezan i nitko ga ne mora naručiti, znači digitalni certifikat je jedini koji vrijedi. Da, ali ako ga netko želi imati fizički, može ga naručiti. Kaže, možete li da objasnite vijesti iz Facebook grupe o kriptovaluti, odnosno tokenima koji treba da budu ponuđeni u aprilu, maju i junu? Ja ne znam za tu informaciju, znam da su sada u Ukrajini rekli da 6 mjeseci neće biti ponuđeni tokeni, dakle to je sada službeno rečeno. Ono što smo neslužbeno imali da je moguće da bude, evo, nije bilo. Tokeni, odnosno kriptovaluta, će služiti svrsi da se plaća, znači, karta, ulaznica na ova vozila, ali nama će biti ponuđeno u paketima ranije da kupimo kao osnivači ove kompanije. Dakle, to će biti jedna dodatna mogućnost, koja dodatna investicijska mogućnost koju će imati svako ako želi, jel? Ali neće biti obavezno i moći ćemo, znači, imati te pakete. Koja će biti cijena i koliko će biti paketi, možda to još ni oni nisu odredili, ali čekaju da krene izgradnja 5-10 projekata
i da kompanija polako stane na svoje noge i onda će krenuti sa tokenima. Evo, to je sada sigurno, znači, ta informacija službena. I na samom kraju još 2-3 minute. A ne, to se nešto pomiješalo. Ja sam postavio vijest neki dan, i to je dobro, evo da smo se sjetili, da će KBC Money, znači procesor plaćanja, najveći ruski procesor plaćanja, sada stvaraju, znači potpisuju ugovor sa Skyway Capitalom za uplatu preko tog procesora na Skyway Capital, a za isplatu isto tako. I pošto su oni bili u Ekotehno parku, oni su vidjeli da je to stvarni projekt i odlučili su se na jednu čvrstu dugoročnu suradnju sa Skyway Capitalom i bit će master kartica sa Skyway Capital logom, znači kao što smo imali ADV cash karticu. Znači o tome se radi i to ćemo imati. A ima jedan intervju sa Sergejom Sibirjakovom koji je govorio o kriptovaluti, a ja mislim da je to Mitija postavio u našu grupu. Skyway Capital Partner program je vrlo jednostavan, imamo 6 poslovnih nivoa, dakle za sve one koji žele nekome preporučiti mogu ovako. Poslije ćemo pogledati pa ćemo odgovoriti. Partner postaje svaki onaj koji potpiše uvjete ugovora. Što partner ima? Partner dobiva 15% od svih direktnih suradnika. Znači, čim netko uplati 100 dolara, vi dobijete 15 dolara. U drugoj liniji dobijate 4, u trećoj liniji 2, u četvrtoj liniji dobijate 1%. Konzultant uplati 100 dolara, dvije direktne osobe ima sa 100 dolara, dobiva 15, 5, 3, 2 i 1%. Lider ima 200 dolara vlastite investicije, 200 dolara treba imati 3 investitora direktno, dobiva 15%, 7, 5, 3, 2 i 1% do šeste dubine. Osim toga, lider treba u prvoj liniji sa vlastitom osobnom investicijom imati 2000. Master treba imati vlastite investicije 1000 dolara, tri direktna lidera, znači i 5000 prve linije i vlastite investicije. Tada dobija 15, 7, 5, 4, 3, 1 i do devete dubine 0,5%. I ekspert, evo sada imamo dva nova eksperta, u jednom danu su rođeni, 5000 dolara vlastite investicije, tri direktna mastera, dva direktna, jedan može biti iz dubine i on dobiva 16, 7, 5, 4, 3, 1 i tako do 20. dubine. Prva linija i vlastita investicija treba biti minimum 10.000 dolara. Top ekspert dobiva, odnosno ima tri eksperta, dva direktna, jedan iz dubine, 10.000 vlastite investicije i 30.000 prva linija i vlastita, znači ima 17, 7, 5, 4, 3, 1 i do 24. dubine dobiva proviziju. Osim toga, za sve partnere i bilo koje druge nivoe, u prvoj liniji kalendarski u mjesecu od 1. do 31. ako imate 5 prodanih paketa, dobijate dodatnih 1%, znači 15 plus 1 je 16, za 10 imate 2% dodatno i za 20 prodanih paketa imate dodatnih 3%, znači minimum 18% na direktno. Svi bonusi se isplaćuju trenutno, odnosno od 1 do 5 minuta,
novac vam sjeda na bonus račun i od tamo možete poslati var na svoju banku, na Bitcoin račun, na ADV cash, evo sada na taj RBK Money će biti, ja mislim za 2 mjeseca da će biti i to, a možete i kupiti sebi, platiti ratu. Minimum isplata je 30 dolara. Evo da vidimo šta je Miki upisao. Tokeni će biti tipa utilities koji najviše pričaju regulator različitih zemalja. Pozdravljam zimnu litnju, na njem burzi, stopa će se regulirati. Dobro, znači taj tip utilities, to znači da taj tip kriptovalute najviše prihvaćaju, znači najveći broj zemalja. Jer znamo da neke zemlje su protivnici kriptovaluta i ne prihvaćaju ih i taj tip je najviše prihvaćeno. A oni će se pružiti partnerima u svibnju, lipnju. Da, to sam prekopirao vjerojatno, ali dobit ćemo informacija će biti sada. Informaciju ćemo sada već dobivati, evo, mislim da su na njemačkom govornom području bio jedan webinar, ja ne razumijem njemački pa nisam to poslušao, i samo sam dobio neki prijevod sa mađarskog i tamo će se davati informacija. Znači, informacije će krenuti sada već u drugom, trećem mjesecu da dobijemo informacije o tim tokenima. Koliko postotak uzima podizanje sa ADV cash? Iz Skyway-a na ADV cash i sa ADV cash-a na Skyway nema postotka. Jedino što ADV cash trenutno nema karticu, odnosno vrijedi do kraja ovog mjeseca koji ima, a oni prelaze na novu karticu i jedno mjesec do dva su rekli da neće imati vlastitu karticu. E sad, da bi se preskočio taj prazan hod, zato je Skyway Capital krenio užurbano, znači da potpiše sa tim RBK Money procesorom. Ali Bitcoin vam uvijek funkcionira i uplata i isplata, tako da nije to problem. I oni koji koriste Payer, isto tako i uplata i isplata. Evo, bude nekih novih informacija za tokene. Ja ću ih objaviti u Facebook grupi pa ćemo vidjeti. Sve su to nove stvari, sve se to ide preko prevoditelja, najčešće ruskog ili mađarskog, engleskog, i treba nam možda malo više informacije da sve to čujemo. Evo, ja vam želim ugodnu večer, hvala vam što ste bili sa nama. Slušajte nas i sljedeći ponedjeljak i želim vam puno uspjeha i sve najbolje. Laku noć.